Hrvatska rukometna reprezentacija sjajno je startala na Eurosmotri, nekako na sveopće iznenađenje. Doslovno smo pomeli Španjolsku. Prije nego što čujemo našeg stručnog sukomentatora, ajmo još jedan put samo pročuti komentar dan poslije našeg izbornika, kako je vidio utakmicu protiv Španjolske i naravno već najaviti predstojeću utakmicu protiv Austrije. Pa ne znam, ja se još uvijek pitam kako se to Hrvatska pojavila. Pojavila se jedna stvarno izvanredna generacija igrača koja će po mojoj procjeni trajati jako dugo. Imaju nevjerojatnu želju, volju, ambiciju da nešto osvoje, da pobjede i to ne treba sputavati. Ovi stariji im pomažu nesebično u tome i stvorila se jedna vrhunska kemija među tim našim igračima i to se pokazuje na terenu, na treningu, evo u hotelu, oni dišu jedan za drugoga i to se vidi, to se ne može glumiti. Austrija će biti vrlo neugodan protivnik, iskusna ekipa, uigrana ekipa, ima vrhunske pojedince. Ne trebamo ih se sigurno bojati, međutim da će biti vrlo zahtjevna utakmica, bit će sigurno. Nikola Škorić je naš komentator. Nećemo puno, Nikola, tek je Europsko prvenstvo startalo, ali jedna sjajna priča protiv Španjolske uoči Austrije gdje definitivno bi trebali biti favoriti. Kako se vidi utakmicu sa Španjolcima? Hvala na još jednom pozivu u emisiju. Sami ste rekli na početku, sjajna Hrvatska, sjajna utakmica, pomeli smo europske vice prvake i sa možda u najvažnijoj utakmicu ovog prvog dijela prvenstva, ako mirno privedemo kraju, a vjerujem Austriju koja je malo kvalitetnija nego Rumunjsku i pokazala je to i rezultat njihove međusobne utakmice, sa dva boda ulazimo u drugi dio prvenstva, što je jako važno i sa jednom dobrom startnom pozicijom za onda ako Bog da polufinale. Malo smo bili svi skeptični u oči ovog europskog prvenstva, smijemo li sad biti previše u euforiji? Pa ovo, krenuo bi s ovim drugim, ne smijemo biti previše euforiji, mislim da su nas čak u prošlosti euforije koštale i medalja i sjaja nekih medalja, tako da jednostavno moramo spustiti na loptu, na zemlju, naša reprezentacija je kvalitetna, mi imamo pozitivan omjer sa Španjolcima bez obzira na zadnji poraz od njih, primirit se i pripremi se za Austriju i završiti ovaj prvi dio grupe sa maksimalnih 6 bodova. Nekako rekli smo iznenađujuće dobra Hrvatska. Je li tebe to iznenadilo kad bi si gledao na Croatia kupu, kad si vidio roster i u konačnici tih završnih igrača, odnosno popis igrača koje je Perkovac odredio. Je li te to iznenadilo kako izgleda Hrvatska? Pa ja sam i prije kad sam zvali u emisiju govorio da Hrvatska može sastaviti tri kvalitetne postave, ne reprezentacije, ali tri kvalitetne sedmorke koje mogu igrati jako dobro na velikim natjecanjima. Stručni stožer je dobro i Goran Perkovac dobro su procijenili da formu moraju dignuti za sami početak prvenstva, za utakmicu u Španjolskom koja puno donosi i to se vidjelo na Croatia kupu na drugoj utakmici sa Slovenijom, da je Hrvatska praktički predobro odigrala generalku i da se vidjelo i tada lakoća obrane, lakoća napada, pokreta i da smo već dostigli formu. Sad je treba održati. Zna se u stvari ko su glavni favoriti, još je puno utakmica pred nama, družit ćemo se u studiju, ali je li imaš neke predikcije koga, smijemo li Hrvatsku uopće stavljati u onaj kontekst onih najjačih europskih sila koji će sigurno ganjati zlato? Bez obzira što mi imamo post od medalja već tri natjecanja, mislim da je Hrvatska poker aseva muškog rukometa uz Francusku, Njemačku i Španjolsku, bez obzira koju smo mi jučer pobijedili. To su uvijek favoriti, barem zadnjih 20 godina. Ja bih tu nadodao još i Švedsku, apsolutno koja je pobjednik prošlogodišnjeg europskog prvenstva i domaćina, znači 4+1+1. I volio bih da Njemačka kao domaćin uđe u polufinale s nama iz te druge grupe, mi i Njemci, pa tamo Danci i Šveđani, i da to bude onda, to je moja želja za polufinale. I ovako, za kraj je početak natjecanja, jel te neko iz rostera Perkovca, odnosno jel te iznenadio Perkovac kao izbornik kako vodi ekipu, kako mu ekipa izgleda i ko te od igrača onako ugodno iznenadio? Dobro, ja bi, drago mi je da je se oslonio na kostor na ove igrače koji su u lijepim godinama 23-24 i sve su dvometraši, Lučin, Srna, Načinović, Martinović i vidjelo se ovoga da su oni nosioci igre i da će to, da je dobru kemiju napravio između te generacije i generacije Duvnjaka i Karačića. Ono što bi još htio naglasiti nije vezano za našu ekipu, to je 55.000 gledatelja na otvaranju europskog prvenstva u rukometu, mislim da je to sjajno za rukomet. Nikola, hvala lijepa i za početak toliko, a družimo se sad kad se malo zahuta još više. Hvala lijepo.